Jel to njen san, jel? Sad mu pričam, rekao, ovo Pa je gdje ona, san. jel blizu ona? Tu je blizu, nema na 200 metara. Pa reci neka dođe. Ako imaš lufta, dođi da vidiš. A gdje ste dole kod Eurolima? Kod Eurolima, aha. Kad sam ja već tu. Jeste. Evo, kad je čovjek već tu. Pa vidiš, on ga je preuredio, znači, kad otvara šata, izlazi stepenik, vidiš kakav je pod dole uradio, znači... Eno ga krevet tamo, pa... Stol se spušta dolje i onda je površina sva. I sam putuje, znači ide, obilazi, vidiš... A gdje je moj djevojka? Pa devojke uz put. Nemoj tako. Ne, možda, u stvari, možda mu je ovdje negdje devojka, možda je ostavio negdje, ja? Nisam. A nije, sam je. Uživam ja sam. 25.000. Ali top, vidiš mu co. Znači struja, kupatilo, sve, vidiš. Kuhinja je. Znači ima kuhinju, pogledaj, vidite kako je to sve sređeno, čovječe. Ne fulne. Pa ne. Evo, ovo Macanka, ja i ti kad budemo napravili i kad se otisnemo, znači, neće nas vidjeti niko godinu dana. Ja. A sprinter reš, nisi sprinta. Nema ništa bez Mercedes. Kako, ništa, sve ovo drugo Bora nije. Imamo u firmi tu Ducate. Šta da ti kažem? Mi smo u firmi naši imali novog Ducata i novog sprintera. Da. A nema, čudo, viš kako je lep, vidiš ima stakla, vidiš. Top. Ja obiđe ceo svijet. Kako? Recimo ja muž da obiđe ceo svijet. Je, obilazi čovjek. Obilazi on cijelo svijet. Da. Obilazi, ovo vidiš. A ti ima negdje na Instagram neku stanicu nešto? Ima YouTube, da. E sad ću da ga ja nađem pa ću da ga zapratim. Ima YouTube, da. Pa šta ću kovače lepite, man. Bio kod Dejana gore što drže motocross stazu. Evo snimam ja, sad ste i vi onda u sljedećem onda. U sljedećem videu vidiš što ide. Dobre ljude, drage ljude, ja uvijek snimam. Drage ljude snima, objavljuje i tako. Ako ti treba neka pomoć ovdje, javi se, znači bilo šta da ti treba. Hvala lijepo. Eto mogu i da ti dam broj što kaže, Hvala lijepo. vidi ako ne daj Bože što kaže ako se desi neki Ne brini, a to misliš? A čekaj, šta vi imate, radionu ili ste vi prevoznici? Ne, mi se bavimo distribucijom, tu je proizvodnja kolača i torti i distribucija hrane, znaš. Tako znaš. Imamo dosta vozila i... Fino, znači ne samo za Kraljevo ovdje, nego u biti po cijeloj Srbiji. Tako znaš. Evo viš, ja sam slučajno bio na stazi tamo sad malo prije. Pošto sam lika, ja ne poznam njega lično ovako, znaš. Ja sam njega preko interneta vidio. Ne znam, jesi ti... Super sam s nekim. Ja sam rekao, moram njega upoznat, znaš. I sad sam bio tamo, brat mu je bio sad samo, nije on bio tamo. Ali sad imaju trke negdje, neko prvenstvo Srbije. Jeste, u Globarima kod mog drugara. Za 2-3 nedelje su prvenstvo. Jeste, 7. septembra u Globari kod Kruševca. Ali ne, ovdje su rekli. A ima i ovdje... 13. 14. Kod njega, da. 13. 14. Tako da sam rekao da će se vratiti onda sigurno opet. Pa dobro. Da. Dobro. Drago mi što sam tu upoznat. Ništa. Hvala lijepo. Svako dobro i svu sreću. Evo viš kako nas... Svaka čast, Ajde. Znači, pozdrav veliki. Hvala ti za sve. Ćao. Evo, dragi ljudi, sad sam se ipak odlučio snimiti Kraljevo, barem prvi dio Kraljeva. Taman se prebacujem sa ove lijeve strane rijeke ovdje. Rijeka Ibar se zove, koja teče kroz grad. Na ovu drugu stranu gdje je centar grada. Samo da si nađem parking sada negdje ovdje. Može. Mislio sam na kratko da neću moći proći ovdje.
Samo da iskreno kažem, ovo je sad jako spontano ispalo. Mislim i sve je ostalo uvijek spontano, ali ovo je sad jako spontano. Pošto stvarno nisam htio snimat danas, jer ne volim kad ovako stvari nisu skroz kako su možda mogle biti. Planirao jesam, kao što sam rekao, da posjetim ove, a vidite kako grad živi, pogledajte koliko djece dolje. Kako ovakve gradove obožavam kad nisu samo puni kafići i restorani navečer, nego ovako kad jako puno djece ima. Svugdje, a ovo je gradski bazen, jel? Ništa, idem se ja samo parkirat negdje, da ne snimam sad ovdje dok je ovako gužva. Evo, našao sam si parking već na brzinu. Ali evo, samo da vam kratko pustim prvo snimak, da znate koji je glavni razlog bio zašto sam ja došao u ovaj grad. I dečko kojeg, kažem, brat od ovoga kojeg sam ja upoznao danas, koji nažalost nije bio tu, ali pogledajte sad kratko samo da razumijete, pošto lik toliko širi dobru energiju, da sam rekao moram doći i upoznat njega. Evo poklonnica, čekaj, još jedno. Vidi s njim. Dobar vibe. Hvala na vajbovanju. Šaljem pozitivnu energiju. Ljubav. Petak je, uživaj, sve najlepše ti želim. Dragi ljudi, jeste vidjeli to? Znači, to je glavni razlog i vi koji ste već možda duže na kanalu, mislim da ste shvatili dobro već koja je moja misija, da je to kao prvo širenje i ljubavi i dobre energije, a istovremeno spajanje svih tih dobrih ljudi širom svijeta. I Deki, znači ovaj momak je taj kojeg sam ja vidio, ne znam, prije par mjeseci prvi put. I rekao sam, kad već dolazim ovdje u Srbiju, kako ne doći onda u Kraljevo, u njegov grad i osjetiti onda koliko dobre energije on već podijelio ovdje u gradu. Evo, kao što sam rekao, sve jako spontano danas. Ne volim čak ovako po mraku snimati jer mislim da se ne vidi dobro kao možda ujutro ili preko dana. Ali dobro. I ne samo to, nego mi je već ovo danas drugo snimanje. Ista majica, iste hlače, iste gaće. Ako ste gledali zadnji video iz Novog Pazara, onda je to isti dan bilo. Opa, Srbija-Slovenija danas, jel?
da vidimo kako Kraljevo na večer izgleda ovdje. Ali ponavljam, ovo je prvi dio. Drugi dio tek slijedi za 3 tjedna otprilike. A da, košarka je ipak sport broj 1 u Srbiji. Gladan jesam, tako da ću barem to onda iskoristiti danas, da vas povedem negdje na večeru sa mnom. Dobio sam preporuku od dečki na motocross stazi. Rekli su mi da, pošto sam rekao ne tražim nikad nešto posebno, meni je onako, znate što, jednostavnije, to bolje. I preporučili su mi restoran i Jolić, ja mislim, ali njega nisam našao, tako da ću i to onda ostaviti za drugi put kad dođem. Na prvi pogled, neću još reći lijep grad, ali ono što se meni jako sviđa je, to sam malo prije spomenuo, kad vidim ovoliko mladih ljudi sa malom djecom. To se rijetko viđa, to sam prvi put vidio u Cetinju, zato sam se i htio vratiti u Cetinje i čuti neke odgovore na tu temu. Ali isto stvari vidimo ovdje. To je meni toliko lijepo, to je meni život. Znači kad, neću ni pričati o Beču, Beč je katastrofa što se toga tiče. Vi ne vidite u mom gradu, ajmo reći, više djecu nigdje vani ovako. Danas je četvrtak navečer, znači nije vikend, nije petak, nije subota. Pogledajte koliko je to puno i ljudi i djece na sve strane. Kao i uvijek, to već znate ako ste duže ovdje, ja vam nemam pojma ni kako se ovaj glavni trg, tako mi barem izgleda sada zove, niti ova glavna ulica kroz grad ovdje. Nemam pojma, dođem, pogledam, vidim, zapamtim ono što je zanimljivo, što nije zaboravimo. Za mene je bitno uvijek energija koju ja osjetim. A ovdje isto tako osjetim jako puno. Šta mi u redu?
Ništa, idemo napraviti krug ovdje. Pa vidite, ću ja naći sebi nešto malo mirnije. Malo mirnije mjesto za pojesti večeru. Mada, to je to. To je to. To je to za mene, mislim. Fino mjesto. Kako sam se vratio na glavni trg. Sad ću ja provjeriti kako se zove, da ne ostanem skroz glup. Jedini restoran koji sam u biti sad našao ovdje u centru gdje se ovako može lijepo sjesti, pojest ono domaću tamo, a ne fast food. Fast foodova ima na sve strane, ali nije do toga. Ovako, vidio sam da imate ovaj gurmanski meni koji mi se jako sviđa. Pošto ima svega, pomalo. Što je to? Da. Nešto za piće. A Coca-Cola Zero jednu i mineralnu jednu. Hvala lijepo. Evo, stiglo mi je predjelo. Fina čorbica. To su mi preporučili tamo u onom restoranu, ali nažalost, kao što sam rekao, nisam ga našao. Evo, završio sam već sa čorbom, bila je fina, odlična stvarno. Sad slijedi još ostalo, što sam naručio cijeli fini gurmanski meni ovdje u restoranu Valter se zove, da je to spomenem. Po mene, evo kao sad vidite ili ne vidite za vrijeme večere, to je možda sad jedanput, sumnjam da će biti puno toga. Volim ipak u miru ovako sjest negdje, da odem ovako van ili doma isto tako. Isto tako, druga stvar koju bih... tu je već... Naravno. Da, evo i ostatak menija, samo da vidite kako to izgleda. Znači čorba, malo mesa, salata, lepinjice i palačinka još slijedi poslije. Da nastavim samo, evo druga stvar koju sam htio samo još spomenuti. Pošto je bio, ja mislim, isto danas komentar zašto imam uvijek u naslovima videa život u kamperu, a ništa ne snimam u kamperu. Žao mi je, dragi ljudi, ali to sam već prošli put spomenuo iznad Kotora gore u nacionalnom parku, kad sam barem malo snimio kamper, ajmo reći. Rekao sam da u biti snimanje kampera nije glavna tema ovdje na kanalu. Ovdje ćete više vidjeti ovako spontanih putovanja, susrete sa ljudima, sa dobrim ljudima. A za kampere i takve stvari ima dosta drugih kanala, tako da snimit ću ponekad kad mi ovako bude prilika kao dana, kad mi je sad naišao ovaj čovjek malo prije, ali ne svaki put.
Kao sam isto rekao, meni je kamper u biti prevozno sredstvo koje mi omogućuje ovakve stvari. Da mogu spontano ovako, evo kao danas, napustiti Novi Pazar i svratiti ovdje u Kraljevo. I biti 100% spontan i slobodan, tako da zato služi meni moja kuća. Evo, uživam ovdje, jako lijepo, još ljetno večer, na trgu, sad sam provjerio malo prije, trg srpskih boraca, ili pavih srpskih boraca, nisam siguran. Uz finu večeru, sam dugo već ovako bio vani negdje, tako da i to onda cijenim. I sad nastavljamo, evo, sam u miru. Vidimo se kasnije još onda kad završim sa večerom. Hvala ti. Evo ga, fina večera stvarno. Jako, jako ljubazan konobar. Velika pohvala. Ste vidjeli što je još ljudi i djece ovdje, ha? 10:30 je navečer, četvrtak. A ja sad još malo u šetnju. Palačinka ova na kraju je bila definitivno previše. Nisam više uopće navikao toliko jest. Ali danas je valjda poseban dan. Jako lijep dan. Znaš, sve je još puno ovdje. Idemo prošetati još malo do rijeke dolje. Kraljevsko pozorište. Da, ovdje je bazen. Evo, dragi ljudi, toliko od mene za danas iz ovog predivnog grada. Sa još divnim ljudima ovdje koje sam imao priliku upoznat.
lijepi pozdrav svima vama. Ako gledate sad ovo još jedan put. I svima vama, ostalima koji ste gledali. Hvala vam i vidimo se sutra, preksutra, ne znam, iz nekog drugog grada ili mjesta. Laku noć, uživajte. Radio 102.5. Ovo lijepa muzika za laku noć. Ko da sam doma. Znam mnoge koji bi kada bi mogli da biraju i ponovo i na isti način prošli kroz sve greške koje su napravili u životu. Ja nisam od takvih, ali razumem ih. Dok stoji za šankom, delimično pijan, mrzeći pomalo i sebe i druge. Šta da vam kažem, ljudi? Kad slušam muziku ovdje, ko da sam doma, ko da sam doma. Prijatelje dobre, moje verne sluge. Nisam od onih koji cvile. Evo, laku noć još jedan put. Sa divnog mjesta ovdje je 15 minuta prije ponoći, gledam još ljude kako igraju modern tenis.